U proteklom periodu od 27. siječnja 2018. godine nije bilo posebnih dešavanja u samostanu i župi Plehan. Zbog tehničkih razloga nismo bili u mogućnosti predstaviti vam redovna dešavanja u klonici s Plehana. U međuvremenu u samostanskoj kapeli i župi su služene redovne svete mise kao i na filijalama nedjeljom, prema ustaljenom rasporedu. Na svetkovinu blagovijesti, svijetnicu, posvećene su svijeće te je upriličen blagoslov privremenih prostorija Franjevačkog samostana na Plehanu i župnog ureda koje je obavio samostanski i župski vikar, fra Franjo Dalibor Stjepanović, nakon čega je upriličen ručak za prakarature i one koji su pomagali fratrima pri božićnom blagoslovu kuća. Tom prigodom ponovno je naglašeno da se svi vjernici koji nisu bili u rodnom kraju za vrijeme božićnih blagoslova mogu prijaviti u župni ured i dogovoriti blagoslov svojih obiteljskih kuća u bilo kojem periodu godine, kad budu dolazili. U nedjelju poslije blagdana Svetog Blaža, kako je to uobičajeno u našoj župi, upriličeno je grličanje za sve vjernike koji su propustili grličanje na Svetog Blaža. Nakon pokladnog druženja, upriličenog u napretkovom domu u Derventi, ušli smo u korizmeno vrijeme, vrijeme posta i pokore, odnosno vrijeme duhovne priprave za proslavu svetkovine Kristova uskrsnuća. Na prvu korizmenu nedjelju bila je ujedno i mlada nedjelja. Prema najavljenome, nakon blagoslova s presvetim, poslije svete mise upriličeno je malo druženje okupljenih uz primjerenu korizmenu okrepu. Prvi korizmeni tjedan fratri iz samostana i župa Žeravac, Koraće, Svila i Potočani pod duhovnim vodstvom fra Svetozara Kraljevića, gvardijana Franjevačkog samostana bezgrešnog začeća u Zagrebu, obavili su duhovne vježbe kao pripravu za duhovno vodstvo vjernika kroz korizmenu pripremu za Uskrs. Kroz korizmeno vrijeme u župi Plehan, uz osobni post i molitvu, obavljamo i redovnu korizmenu pobožnost puta križa, u Modranu i na Plehanu. U prvom tjednu vikar samostana obišao je župljane koji trajno borave na području filijalne crkve Svetog Nikole Tavelića u Modranu
i darovao im od samostana molitvenik štovatelja svetog Nikole Tavelića i katolički kalendar za 2018. godinu od svetišta svetog Nikole Tavelića u Šibeniku. Radovi na uređenju poda u crkvi svetog Marka na Plehanu uz mali zastoj napreduju prema predviđenom planu. Postavljene su predviđene izolacije i cijevi podnog grijanja. Nakon ukopavanja ormarića za razvodne kutije grijanja, uslijedit će postavljanje estriha s čime će se ostvariti uvjeti za drugu, finalnu fazu uređenja poda, odnosno postavljanje kamenog poda. Od posljednjeg izdanja kronike u našoj župi pokopani su Ivan Krištić i Mara Princip.